ove dvije firme posluju, jedna proizvodi automobile, druga automobilske gume, jel tako? I jedni bez druge ne mogu. Ako ovaj koji prodaje automobile, to je tržište, jel tako? Njegov je proizvod na tržištu priznat, jer se znači realizira. Da bi ovaj njemu isporučio ovdje automobilske gume, on njemu mora platiti, jel tako? Kako on može platiti? Ovo je znači gume, ovo je, ovdje treba biti ili novac, ili mjenica. Što gospodin govori da ljudi poneki ne znam što je mjenica. Ili mjenica. Mjenica je protjerana iz hrvatskog gospodarstva. Zašto? Jer mjenica je jedan plemeniti instrument na kojem počiva suvremeno financijsko tržište, jer ona je znak, ona funkcionira samo u onim zemljama. Iz dva razloga. Jedan je zbog toga jer tamo postoji povjerenje, a povjerenje može postojati samo tamo gdje je zakonodavstvo funkcionira. Inače, mjenica je izvrstan. Kad u Hrvatskoj počne mjenica funkcionirati, onda znajte da je Hrvatska postala sređena država. Mi smo se opušteni. Tako. I ovo je to što je. I sad gledajte. Ako evo njemu damo mjenicu kao obećanje plaćanja i pustimo sad ove druge stvari i recimo ovom poduzeću B. Za mjenica je na 3 mjeseca. Međutim, za mjesec dana ovom poduzeću B treba novac, ne treba mjenica nego novac. On će prodati mjenicu banci, jel tako? Mjenicu banci, a banka će njemu dati novac, odnosno kredit, jer mora će, ali recimo da je novac. I prošlo je 2 mjeseca, još ima mjesec dana do dospijeća mjenice, jer ovo je izvorni dužnik. Banka također najedanput, pošto je dala puno kredita, nema više novaca, a ona treba sama novac, jer ostalo još mjesec dana do uspješne mjenice. Ona može tu mjenicu prodati središnjoj banci, a ona će njoj dati novac. Vidite, u normalnim državama, razvijenim zemljama svijeta, Europske unije, Njemačkoj, Italiji, Francuskoj, stvari otprilike ovako funkcioniraju. Ovo je jedan školski, jer ja sam izvadio jedan segment, jer ovo je suština priče, ovo drugo ja vam mogu priče da. I dati vam članke pa čitajte. Ovo u Hrvatskoj ne postoji. Jer se ova zemlja, odnosno središnja banka, odrekla monetarnog suvereniteta. Zašto? Vidite, kada banka prodaje mjenicu središnjoj banci, ona ovdje u svojoj aktivi, ona ovdje stvara novac, dodatne količine domaćeg novca, kuna Hrvatske. I ovo, prodaja mjenice, znači refinanciranje, tako, to je refinanciranje, pa ovdje su znači krediti bankama. Ona će znači dati kredit toj banci, zašto? Zato što ona njoj dala mjenicu. Je li šta stoji za te mjenice? Pa realni sektor, ovaj što proizvodio to bio. Međutim, druga šokantna informacija za vas koji niste financijaši, Hrvatska narodna banka uopće ne odobrava kredite banka. Pa šta ona radi? I vi se onda pitate zašto ja 10-15 godina kritiziram hrvatsku monetarnu politiku iz prošle guvernere.